Dobro večer i lijep pozdrav. Evo nas u još jednoj klopci. Ja večerašnja tema je vrlo zanimljiva i aktualna, što govori i odaziv, odnosno ne odaziv za samu emisiju. Tema je Sveučilište Brod. Evo, moram pohvaliti ipak goste koji su se nakon jedne velike Ilijade i Odiseje usudili pojaviti. Imao sam čak 11 odbijenica samo iz Slavonskog Broda, a da ne pričamo o nekim drugim sveučilištima koje nisu niti želi komentirati uopće takvu mogućnost osnivanja Sveučilišta Brod, pa pretpostavljam da će sljedećih sati 15 biti jako intrigantno. S nama je tako večeras Tomislav Lalić. Dobro večer. Dobro večer. Inače, osnivač Slavonske udruge studenata iz Zagreba, pa ćemo nešto kasnije saznati i o čemu se radi. Tu je gospodin Ivan Legović. Dobro večer. Student Brodskog veleučilišta, inače iz jedne druge sredine, pa ćemo samim time i tu cjelinu zaokružiti. I naš dobro poznati gost, Petar Bašić. Dobro večer. Dobro večer. Danas ulozi potpredsjednika DC-a. Evo, nakon što smo vidjeli goste, naravno nešto kasnije ćemo imati i tri uključenja, pa ćete vidjeti o čemu se točno radi, a evo, možemo za početak pogledati već tradicionalni prilog. Više od 5000 studenata iz Slavonskog Broda studira u drugim gradovima Hrvatske. To predstavlja znatan odljev financijskih sredstava iz grada, kao i odljev mladih intelektualaca koji se nikad neće vratiti u isti. U svakom slučaju ne bi bilo loše da i manji gradovi kao što je Slavonski Brod dobiju sveučilište, jer sveučilište u svakom slučaju mogu postati motor kako gospodarskog, tako i socijalnog razvoja. Brodsko sveučilište ne bi bilo iznimka, ali kažem, to opet ponavljam, ovisi o našoj strategiji. Ukoliko bi strategija bila da imamo jedno regionalno veliko sveučilište u Osijeku, onda je pitanje da li ovo u Slavonskom Brodu predstavlja zapravo dupliciranje sredstava i imamo li mi u Hrvatskoj dovoljno resursa za to. Jeste li za ili protiv osnivanja sveučilišta u Slavonskom Brodu? Jesam, apsolutno. Sigurno, nek se samo osnivaju. Samo nek se mladi školu. Punu podršku daje. Ja jesam za osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu. Mislim da je to dosta dobro i potrebito u ovom gradu Slavonskom Brodu. Za. Zašto? Pa da bude nešto i u Brodu. Konačno. Za. Zašto? Pa dobro je da imamo to, da se razvijamo, da budemo poznati po nečemu, da mladi imaju prednosti, ovako odlaze. Brod je ugušen, nema, nestaje. Mislite li da je potrebno sveučilište u Slavonskom Brodu? Mislim da ne treba, jer ima toliko dovoljno, što kaže, u drugim gradovima. Tako da mislim da bi to bilo suvišno. Ja sam za. Zašto? Za osnivanje. Pa evo, trebalo bi tako nešto biti. Ja nadam se da će to i biti, da. Mislite li da je Slavonskom Brodu potrebno sveučilište? Pa naravno da je. I Slavonski Brod bi morao biti kao i svaki drugi grad. Da. Zašto? Nek mladi mogu se školovati u Slavonskom Brodu. Dvije cure, unuke, treća godina već u Osijeku, plaćamo te velike stanarine. Ako se otvori ovdje, možda bi mogli se i prebaciti tu. Pa ne bi plaćali tako velike troškove. Pa nemam pojma. On kaže za. Naravno da sam za osnivanje sveučilišta. Mislim da bi to stvarno oživjelo naš grad, da studenti ne moraju ići negdje dalje studirati. Ja isto studiram u Slavonskom Brodu i mislim da bi nam svima bilo lakše kad bi imali svoje sveučilište. 2003. godine nastala je ideja o osnivanju sveučilišta u Slavonskom Brodu, a krajem prošle napravljen je važan korak u ostvarenju tog cilja, kada su se sastali predstavnici gradske i županijske vlasti s ministrima obrazovanja i poljoprivrede. Danas, nakon medijskog nadmetanja, prepucavanja optužbi tko želi ili tko ne želi sveučilište Brod, postignut je, poneki bi rekli, napokon dogovor. Jer iako po svemu rečenom od strane Strojarskog fakulteta, točnije dekana Samardžića, koji je početkom svibnja na održanom sastanku u gradskoj upravi izričito naglašavao da je za osnivanje sveučilišta u Brodu, njega je oštro napao Savjet mladih grada Slavonskog Broda. Studenti i pojedinci na društvenim mrežama preplavili su ga porukama: dekane Samardžiću, dopustite osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu. Samo smo se mogli upitati tko je ovdje lud. Pa ponavljamo, dekan je na spomenutom sastanku isticao da strojari bezrezervno podržavaju osnivanje sveučilišta, no da je potrebno pripremiti kvalitetnije podloge. Elaborat renomirane tvrtke Deloitte, koja bi trebala raditi s valjanima, ne poluinformacijama, smatra je potpuno netočnim i neprovjerenim, pomalo i smiješnim. No gle čuda, Strojarski fakultet, Veleučilište, Fakultet za odgojno obrazovne znanosti i Studentski centar dokazali su onu poznatu. Da se male, ruke slože, sve se može, sve se može.
No zašto pak nitko od predstavnika visokog školstva nije htio gostovati u večerašnjem izdanju emisije Klopka kako bi s građanima, ponajviše studentima, podijelili ovu sretnu, radosnu vijest, nije nam poznato. No evo, možda i predstavnica visokog školstva zapeo vlak u snijegu, no prije samog ulaska u temu možemo i pogledati jednu od, odnosno poslušati jednu od tih odbijenica. Ona dolazi upravo sa Strojarskog fakulteta, pa evo, poslušajmo. Mišljenje uprave Strojarskog fakulteta vezano uz temu osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu javno je objavljeno na portalu SB Plus 11. svibnja 2015. U njemu smo iskazali vjeru da će se kroz djelovanje sveučilišta pomoći mladima ostvariti svoje snove, da ostanu studirati u svom gradu, pronađu zaposlenje i da grade sretniju i bolju budućnost kako svoju, tako i našega grada. Zahvaljujemo novinarki koja je spomenuti tekst objavila u cijelosti. Smatrali smo i smatramo i dalje da u našem gradu i na fakultetu nikada nije bilo pitanje da ili ne sveučilištu, ali je izostanak komunikacije otvorio neka pitanja koja su dovela do nepotrebnih i neprimjerenih istupa pojedinaca i skupina. Kako smo i najavili, u ponedjeljak će se održati sjednica Fakultetskog vijeća Strojarskog fakulteta na kojoj su pozvani svi djelatnici fakulteta i na kojoj će se odlučiti o zahtjevu za istupanje iz sveučilišta u Osijeku. U cilju pokretanja postupka osnivanja sveučilišta u Slavonskom Brodu, pravo na raspravu će imati svi djelatnici fakulteta, a odluci će se izjasniti članovi Fakultetskog vijeća koji su legitimni predstavnici svih djelatnika fakulteta. Temeljem te odluke dekan fakulteta će uputiti dopis i odluku rektoru sveučilišta u Osijeku, a postupak osnivanja sveučilišta se može nastaviti na način kako je to predviđeno. U vremenu koje je ispred nas vrlo rado ćemo gostovati u jednoj od vaših emisija kako bi predstavili Strojarski fakultet, naše dosadašnje rezultate i vizije razvoja, no jednako i ako postoji interes, dali konstruktivne prijedloge vezano uz nove studijske programe i sadržaje koji bi mogli biti zanimljivi mladima. U takvim raspravama vrlo je važno uključiti gospodarstvenike koji vrlo dobro znaju potrebe tržište rada i čije se mišljenje svakako treba uvažiti. S poštovanjem, Ivan Samardžić, dekan Strojarskog fakulteta u Slavonskom Brodu. Evo, poslušali smo sve ovo. Gospodine Bašić, zanimljivi su mi izrazi što su se proteklih dana, tjedana pronalazili u medijima. Pa evo, recimo, jedan je, od njih je termin vrući krompir za sveučilište Brod, iako meni čisto ovako možda sam i naivan i laik, logika nalaže da to ne samo da bi, ne bi trebao biti vrući krompir, nego jedan vrlo nemastan i fin pomfri čak i možda i jedna delicija koja bi došla u Slavonski Brod. Naravno, sjećamo se nekih drugih sličnih izraza kao sklizak teren za tvrđavu Brod i zanima me zašto takvi izrazi i termini u nekim situacijama koje bi zapravo morale biti isključivo pozitivne bez dnevne politike. Pa ne znam zašto bi uopće osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu bilo ikakav vrući krompir ili skliski teren. Ono što mene pomalo žalosti je ovakav način priopćenja koji je danas dao Strojarski fakultet. Takva priopćenja su se pisala, oni stariji među gledateljima vašim će se sjetiti, 70. i 80. godina kad smo imali one režimska priopćenja i komentare o nekim aktualnim situacijama u svijetu. Dakle, oni su se zaštitili sa onim silencio stampa, rekli su mi smo rekli što smo rekli i drže se nekakvog tog stava. Sveučilište u Slavonskom Brodu je potreba. Slavonski Brod je 7. grad u državi. Prethodnih 6 gradova ima sveučilište, osim Velike Gorice koja je praktično predgrađe Zagreba. Sad čujemo da se osniva sveučilište Sjever u Varaždinu i u Koprivnici. Čak se govori o tome da će se osnovati sveučilište u Šibeniku. I ja bih samo zaključio sa jednom kratkom opaskom. Nikad ni jedan grad u povijesti nije izgubio kad je u njemu osnovano sveučilište i nikad ni u jednom gradu u povijesti se nisu ljudi borili protiv osnivanja sveučilišta. Od onih srednjovjekovnih stvari kad su gradovi plaćali kraljevima da im političkom odlukom daju sveučilište, pa sve do najsuvremenijih vremena, mislim da će se to dogoditi u Slavonskom Brodu, premda neki baš nisu zadovoljni što oni nisu bili ti koji su to pokrenuli. Da, evo, da ne bi ispalo, mislim, vidio sam neke od komentara na društvenim mrežama vezano uz najavu emisije na Brod portalu. Pozvani su i gradonačelnik i bilo koji iz gradske uprave, odbili su zbog neodgodivih obaveza. Onda kada sam vidio da je to i politička tema, zvao sam i političke stranke, također su odbile sve redom. Nakon toga sam zvao profesore koji nisu na strojarstvu, dobio sam odbijenice, pa sam zvao ljude sa Osječkog sveučilišta, dobio sam odbijenice. Dakle, čitav jedan koloplet odbijenica u protekli par dana, što kažem, evo,
govori čisto koliko je ova tema zanimljiva. Pa možete odmah nastaviti kronološki neki vremenski presjek inicijative sve do danas od nekada. Koliko traje zapravo ta inicijativa o Sveučilištu Brod? Jer nekako se stječe dojam u medijima da je to doslovno od jučer, a zapravo je to desecima godina već aktualno. Pa ovdje je rečeno da je to od jučer, od prošle godine, od onog sastanka ministra u gradskoj upravi sa gradonačelnikom. Ta tema je puno dulja, ja sam o njoj pisao 10 godina, ali uopće ne govorim da je to moja ideja. Ideja je nastala još 80. godina. Dakle, za vrijeme Jugoslavije u Slavonskom Brodu je bilo govora o tome da će se osnovati sveučilište. Građani Brođani se sjećaju profesora doktora Nike Majdančića koji je tu temu pokrenuo i krajem 80. godina i početkom 90. znači onim najgorim vremenima rata. On se zalagao za osnivanje sveučilišta, znao koliki je to razvojni projekt za Slavonski Brod. Neki koji nisu bili na vlasti, jel poput mene, mogli su samo pisati u novinama, u svojim člancima da Slavonski Brod zaslužuje sveučilište, da Republika Hrvatska duguje tu ustanovu, taj razvojni potencijal dati Slavonskom Brodu, a neki koji su bili u vlasti su to manje ili više pokušavali napraviti. Mislim, većina zna vjerojatno moj odnos sa gradonačelnikom gospodinom Dusparom, ali ovdje smatram da je on iskoristio jednu povoljnu politički trenutak, pa makar i iz politikanskih razloga. Dakle, izbori idu, očito da se tu traži i SDP i gospodin Duspara traže svoje glasove, ali ja se slažem s tim. Bitno je da se učilište u Slavonskom Brodu krene bolje sada nego za 5 godina, jer ono ako krene sada, za 5 godina može već biti jako dobro se učilište. Da, evo da preformulujem pitanje možda, zašto nema sveučilišta Brod? Pa to bi se ja zapitao. Jel? Znači, Hrvatskoj priča se uvijek o nekoj osječkoj tradiciji, zagrebačkoj tradiciji. Tako. Brod je malena sredina, uvijek su nekakvi slični argumenti. Za razliku od sveučilišta u kojem svi govore kako mi nemamo, ne svi, ali mnogi, da mi nemamo tradiciju, o svemu drugom imamo tradiciju. Kad je drugi turnir u nečemu, mi kažemo tradicionalni turnir u nogometu ili ne znam čemu. Što se tiče tradicije, svi govore danas kako je Osijek regionalno središte, tradicionalno, što će nama sveučilište, dakle svi oni koji su protiv sveučilišta, a zaboravljaju da je sveučilište u Osijeku osnovano prije nekih 50, nepunih 50 godina, političkom odlukom tadašnjeg komiteta. Dakle, u trenucima kad je osnivano sveučilište u Banja Luci, u Subotici, u Nišu, u ovim gradovima od 100.000 stanovnika u bivšoj Jugoslaviji, osnovano je sveučilište u Osijeku. Dakle, njihova tradicija je 30-40 godina dulja od naše. Za 500 godina tih 50 godina razlike neće igrati nikakvu ulogu i bitno je da mi gledamo da je to jedan razvojni potencijal Slavonskog Broda za stoljeća koja dolaze. Dakle, nije dovoljno naglasiti. Ovo nije za jedne izbore, ovo nije za 3 fakulteta. Ovo je razvojna prilika. Slavonski Brod će i za 200 godina biti sveučilišni grad. S nama je večeras i gospodin Lalić, osnivač Slavonske udruge studenata u Zagrebu. To mi nekako izgleda kao nekakva vlada u izbjeglištu. Dakle, pretpostavljam da postoji ogroman bazen, ne samo u vašoj udruzi, nego i u čitavoj sredini, koji bi možda studirao u Slavonskom Brodu. Pa da, sigurno. Slavonska udruga studenata broji jako velik broj članova. Mi smo u jako kratkom vremenu dospjeli do jedne od, da smo najbrojnija udruga, jedna od najbrojnijih udruga na sveučilištu u Zagrebu. Najviše i radimo i među najaktivnijima smo. I sve to govori da Slavonci i žele raditi i žele sudjelovati u studentskom životu. I u prilogu smo vidjeli da je van Slavonskog Broda studira preko 5000 studenata. Sigurno da su mladi za sveučilište i sigurno bi to bilo jako dobra stvar za ovaj kraj. Možda uz tih 5000 studenata koji ne bi otišli iz ovog grada, bi još 5000 studenata i došlo u ovaj grad. Što se tiče lokacije, znači između Osijeka i Zagreba je jako veliko područje. Da ne govorim da smo mi blizu granice sa Bosnom i Hercegovinom. Također ja vjerujem da bi zbog cijene života koja je u Slavonskom Brodu i koja je vjerojatno jako slična sa onom u Bosni i Hercegovini, vjerojatno jako velik broj studenta iz Bosne i Hercegovine došao studirati u Slavonski Brod. Koliko znam, u Zagrebu, na Zagrebačkom sveučilištu, studira jako velik broj ljudi, recimo, iz Hercegovine, iz cijele Bosne i u posljednje vrijeme taj broj opada. Razlog je što je Zagreb postao za njih skup. Recimo, ja tu vidim priliku Slavonskom Brodu koji je sigurno jeftiniji od Zagreba i koji sigurno može nešto ponuditi tim ljudima. Jel? Što se tiče naše udruge, je, sigurno bi velika većina tih studenata, naših članova, ostala
ovdje i kada bi tu bili uvjeti da oni ostanu i da tu studiraju. Jasno je da su u Zagrebu puno skuplji jel, troškovi života. Jasno je da svatko si ne može to ni priuštiti. Pa recimo ja osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu i širenje programa koji bi se nudili vidim i kao priliku tim ljudima koji možda si ne mogu priuštiti da si na ovaj način priušte jel, da studiraju. Čemu motiv osnivanja jedne takve udruge? Pa motiv osnivanja takve udruge je jednostavno da se studentima koji dođu studirati u drugi grad, u novu sredinu, olakša taj neka prilagodba način života. Ja bih rekao da smo mi svojevrsna obitelj postanemo kad se oni koji se učlane u udrugu i postanu aktivni i zamijenimo onu pravu obitelj. Unutar udruge ja bih rekao da čuvamo našu tradiciju, čuvamo taj neki slavonski izričaj. Možda bi to evo neku metaforički se izrazio da svaki naš student koji dođe studirati u Zagreb jedno drvo koje se iščupa iz tog bazena, kako si ti rekao, ili recimo iz te plodne slavonske ravnice, a mi smo onda u Zagrebu njegova voda i mi ga samo održavamo na životu i nadamo se da će se ovdje vratiti ponovo ovdje posaditi. Jel? I bilo bi lijepo kad se ne bi moralo čupati. Zanimljiv opis. Koliko Brođana ima u toj vašoj udruzi? Ako je, kažem, spomenuli smo tu riječ bazen, pa nekako vidim da bi to baš ta udruga možda bila idealna ciljana skupina u početku za sveučilište Brod. Brođana ima, pa ja ću reći da imeno možda stotinjak, jel, koji su aktivni, koji su članovi udruge, desetak koji su aktivni u udruzi. Udruga pokriva cijelu Slavoniju, jel, pa to je recimo jedna specifičnost da mi svakog grada imamo nekoga koji je među glavnijima, jel, u udruzi i na taj način vučemo u taj bazen, ako ćemo već tu riječ non stop upotrebljavati. Članove sigurno da bi neki od tih Brođana ostali ovdje studirati i ne bi morali bespotrebno jel, odlaziti van domicilnog jel, mjesta stanovanja. Ono što je važno ako ovdje sveučilište se osnuje i ako se programi, određeni programi ovdje novi dovedu, važno je za te programe naći radna mjesta. Jer ne vrijedi obrazovati kompjuterskog programera ako on ovdje ne može naći u Slavonskom Brodu radno mjesto. Onda ćemo ga opet obrazovati za Njemačku, za Ameriku ili za bilo koga drugoga. Tako da važno je napraviti tu nekako i tu vezu između radnog mjesta i studiranja. Jel? Što u Zagrebu ima zbog veličine i zbog količine ljudi i količine firmi koje tamo posluju. Na prije emisije smo pričali o otprilike 200-300 čak studenata koji imaju potencijal svake godine nažalost otići iz Broda i studirati negdje drugdje. Studenata u Zagrebu iz Broda također, osim vaše udruge, ima ih poprilično. I možda je to baš što ste sada spomenuli jedan od razloga zašto odlazi, jer očekuju nekako da će tamo odmah nakon studija naći posao. Kažem, igrom sreće ili nesreće, kako za koga, se većinom vraćaju u svoje rodno mjesto jer posla, nažalost, nigdje nema. Pa jasno, sada je ta recesija, kriza je donijela svoje, pa i u Zagrebu se više, nije to više obećana zemlja, nije to više Amerika. Da, studenti odu u potrazi za poslom, tako odu i tamo studirati i nadaju se da će odmah nakon studija naći posao. Zapravo, moje razmišljanje je da oni izgube 5-6 godina povezanosti sa rodnim mjestom, sa mjestom stanovanja i oni tu puno izgube. Oni kad se vrate, ja mislim da opet im je jako teška prilagodba na ovaj način života. Zagreb je urbana sredina, u Zagrebu je stalno gužva. Ovdje često se koristi sintagma da je Slavonski Brod grad duhova. Nije on grad duhova, jasno da nije, ali budemo li mi stalno tirali mlade iz tog mjesta, jasno je da će on postati grad duhova. Tu je gospodin rekao da smo sedmi grad po veličini u Republici Hrvatskoj. Ja se sjećam da smo prije nekoliko godina bili peti grad po veličini u Republici Hrvatskoj. Možda nam je to najbolji pokazatelj kuda idemo. Tako da ovakve inicijative kao što je sveučilište i bilo što slično sigurno trebaju ovom gradu, trebaju svakoj sredini zapravo. Ako su neki manji gradovi uspjeli dignuti sveučilište na noge, ne vidim zašto Slavonski Brod bi bio iznimka. Da, nažalost u BDP-u nismo ni sedmi, nego možda 250 sedmi. S nama je jedan posve drugačiji primjer ovoga o čemu sam pričao. Dakle, spomenuo su bazen slavonskih studenata, brodskih studenata. Gospodine Legović, vi niste ni iz Slavonije, ni iz Broda i došli ste u Slavonski Brod i primjer ste onoga čemu treba težiti jednog dana i sveučilište Brod. Pa me zanima koji su motivi za studiranje u Brodu i koji je bio neposredni povod za dolazak? Naši motivi su, odnosno moji, za što se tiče dolaska ovdje, kvaliteta ovog programa,
Tražili smo i u Zagrebu, i u Splitu, i u Osijeku, ali jedino u Slavonskom Brodu postoji stručni studij menadžment koji nije privatna škola, odnosno gdje možemo redovno studirati. I ja mislim da je to prilika za Brod, ali to se nigdje ne promovira. A neposredni je možda i ekonomski motiv, pošto je cijena života manja u Slavonskom Brodu, recimo, nego u Zagrebu ili Splitu ili Osijeku. Što se tiče cijena stanovanja i normalno cijena svega drugoga. A što se tiče vašeg rodnog grada, kakva je poveznica sa Slavonskim Brodom što se tiče tih upravo cijena i životnog standarda? Pa prilično jeftinije Slavonski Brod, pogotovo jer na moru su pogotovo visoke cijene u usporedbi sa Slavonijom. A što se tiče mog rodnog mjesta, tamo i da u blizini... Da, vi ste inače iz Poreća. Da. Poreć nema zapravo fakultet, a najbliži bi bio u Puli ili Pazinu, odnosno Rijeka, a nekako to me nije privuklo da tamo odem. Da, pretpostavljam da postoji nekakvi tipični problemi za studente iz drugih gradova. Znate li možda ovako iz prve ruke koji su vaši svakodnevni problemi, ukoliko takvih stvari ima, iako drago mi je čuti da hvalite jedan od brodskih smjerova i kažete da ima nešto što drugi smjerovi nemaju. Mislim da to ćemo možda malo kasnije spomenuti. Mislim da je to upravo i najbolji način kako bi Brodsko sveučilište jednog dana moglo biti iznad drugih ili barem u istoj razini. Pa najveći problem, ja mislim, po meni je nedostatak informacija, odnosno javnih informacija. Jer kada sam ja dolazio u Brod, pokušavao sam naći išta o veleučilištu i osnovnu lokaciju njegovu. A veleučilište ima više lokacija, pa je onda to bila cijela zbrka oko upisa i odlaska na predavanja. I ja inače nisam nikoga poznavao u Slavonskom Brodu kad sam ovdje došao, i tako da sam morao sam se snalaziti. A opet, kažem, informacija nema nigdje, ništa se ne objavljuje i to je možda jedan veliki minus. Zašto to tako? E pa ne znam. Sad, da li su ovdje politički razlozi, da li su nečiji osobni razlozi, u to se ne bih htio upuštati, ali kažem, što se mene tiče, ja sam dosta imao teži put možda nego što bi imao da bi otišao u Zagreb ili u Split, gdje je sve na jednom mjestu. Da, što vi mislite o samoj ideji sveučilišta Brod, prelaska sveučilišta? Ja sam za to. Samim time što bi ja onda imao priliku nastavka studija, otvorio bi se postdiplomski studij, doktorski studij i pružila bi se prilika za dolazak studenata iz različitih dijelova Hrvatske. I možda pravom promocijom Slavonskog Broda uspjelo bi se privući i druge studente koji bi shvatili da bi isti ili kvalitetniji program dobili i po nižoj cijeni nego u Zagrebu, Splitu, Osijeku, koji su naši centri za prve obrazovanja. Gospodine Bašić, sam početak nastanka novog sveučilišta, bili mi sada nekim kvantnim skokom preko noći dobili nove smjerove ili bi ostalo trenutno na ovom kako je? Ne, znači ovo osnivanje sveučilišta, baš zato je problem što se digla tolika frka, reći pod navodnicima, toliko protivljenje ovom preustroju sadašnjih fakulteta. Dakle, strojarski fakultet, veleučilište i učiteljski fakultet, odnosno fakultet za obrazovne znanosti, iz Osijeka, ova podružnica u Slavonskom Brodu, bi napravili sveučilište. Prve godine se ništa zapravo ne bi promijenilo, ništa bitno. Dakle, došlo bi samo do preustroja. Međutim, sa osnivanjem fakulteta moglo bi se krenuti u osnivanje novih studijskih smjerova. To se u ovome programu koji je tako napadnut, ovaj elaborat od Deloitte-a, zovu odjeli. Strojarski fakultet, recimo, jedan od većih zamjerki je bio da se ne mogu više zvati strojarski fakultet, nego bi se zvao odjel za strojarstvo. To uopće nije istina, dakle, to je samo jedan radni materijal. I mi bismo mogli osnivati ovakve smjerove koji bi onda privlačili ljude iz cijele Hrvatske. Najbolji primjer je možda mladi gospodin koji je došao čak iz Istre, dakle, gdje ima prilično veliku ponudu smjerova, jer je prepoznao da je brodski smjer baš ono što njega zanima. A mali smjerovi gdje bi mi mogli naći nekakvu tržišnu nišu, mogli bi se relativno lako osnovati u Slavonskom Brodu sa postojećim kadrom, a dakako i sa nekim gostujućim kadrovima. Da, nešto ranije smo pričali baš o tim specijaliziranim smjerovima. Kako bi to otprilike, dajte neki primjer, kako bi to izgledalo? Pa primjer nije moj, ja sam, mislim, čak gospodin Prskalo da ga jednom bio izrekao. Dakle, zašto mi, s obzirom da se nalazimo na granici Bosne i Hercegovine i ove jugoistočne Europe, gdje živi recimo 10 milijuna muslimana sa specifičnom prehranom, zašto ne bismo imali biotehnološki fakultet koji bi se bavio samo s tom specifičnom prehranom, dakle halal
materijali i ostali proizvodi od hrane. Tu možete imati 30-40 studenata, inženjera takve proizvodnje koji bi u suradnji sa postojećim tvrtkama, mi imamo tu klaonice, vindine, neke pogone i ostalo, mogli pokrenuti neke specifične proizvodnje koje bi kod nas mogle povećati BDP baš u ovome kraju. Mi smo jedan od većih gradova, neću reći najveći jer su me zato već prozvali, na granici Europske unije prema tom prostoru koji još nije u Europskoj uniji, i svaki Bosanac, Srbin, Makedonac, pa čak i tamo Turčini i dalje, koji želi dobiti europsku diplomu, njemu je svakako jednostavnije doći u Slavonski Brod nego otputovati u Heidelberg ili u London. Je li to ostvarivo? Ja mislim da je ostvarivo. I zapravo je najveći problem hoćemo li mi sami raditi protiv sebe. Rekao sam, u povijesti nije bilo primjera da jedan grad koji može dobiti sveučilište, da se pojavljuju snage koje su protiv njega, unutar samog grada. Obično su protivljenje izvana. Mi smo imali veliko protivljenje sa Osječkim sveučilištem, dakle godinama oni nisu željeli ni čut za to, njima je Strojarski fakultet jedna od perjanica. Međutim, oni su nas, to moram reći ovdje u javnosti, prodali, skupo su prodali svoj pristanak. Dakle, Osječko sveučilište će u zamjenu za pristanak za osnivanje Brodskog sveučilišta dobiti stomatologiju, arhitekturu, kineziologiju i nekoliko tisuća kvadratnih metara poslovnog prostora. Dakle, oni su lukavo zadržavali svoj pristanak dok nisu dobili dovoljnu cijenu. I sad kad se našla jedna vlada, hrvatska vlada, kažem, ne ulazim iz kakvih razloga, možemo svi nagađati, koja je to bila spremna dati Slavonskom Brodu, sad se nalaze nekakve snage unutar Slavonskog Broda koji se bore protiv toga. To je van svake pameti. Da, možda gledatelji ne znaju kontekst priče. Inače, javnost prilično žestoko, kao što smo vidjeli u reportaži, reagirala na taj kontroverzni snimak sa sjednice. Neki kažu da nije etički bilo snimati to, neki kažu da je to sasvim normalno pravo. Poglavito novinarsko, o čemu se tu točno radilo i zašto su čak i preko Facebooka kružile slike od pojedinaca sa Strojarskog fakulteta prekrižene i dosta tu bilo, nažalost, čak i uvreda. Ne, na to ne smijemo pristati nikad, pogotovo što se tu ipak radi o nekakvoj akademskoj zajednici koja o nečemu raspravlja o tom akademskom svijetu. Znači, to nasilje definitivno treba osuditi i te pojave, pozive na linč i ne znam što se sve događalo, ali ima ona jedna izreka, znači pijan govori ono što trijezan misli. U politici je to obično javno se govori, tajno se govori ono što se javno ne želi reći. Ta sjednica koja je snimana jako dobro je pokazala jedno naličje brodske akademske scene i meni je drago što je taj snimak i taj transkript sastanka izašao u javnost, ako ništa drugo, da svi sad znaju da su u javnosti prokazani i da se više ne mogu se ponašati kao da su oni sveci koji žele samo osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu. Sad se točno zna tko je iz kojih razloga bio za i tko je bio protiv. Evo, na telefonu imamo docenta doktora znanosti Ivicu Miškulina koji je s nama već bio u emisiji sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gostima. Evo, pošto nismo, nažalost, uspjeli uspostaviti ovaj prvi poziv, pa ćemo vas pitati kako je sveučilište počelo s radom, pošto sada otprilike govorimo upravo o tim početnom stadiju Brodskog sveučilišta. Pa gledajte ovako, Hrvatsko katoličko sveučilište tada je bilo najmlađe Hrvatsko sveučilište koje se svoj zadatak temelji na posebnom ugovoru između Republike Hrvatske i Svete Stolice, koji je kasnije u nizu nekoliko dodatnih dokumenata detaljnije preciziran. Naime, od početka je, čini mi se, pogođen pravi smjer, pa je cijela institucija zamišljena kao sveučilište, što zapravo dopušta odabir najrazličitijih mogućih fakulteta i drugih sastavnica. Što se tiče ostaloga, a što bi možda moglo biti aktualno u kontekstu teme kojom se vi bavite večeras u emisiji, tu bi trebalo reći da je od izrazite važnosti na početku uspostaviti dvije stvari. Unutarnju raspodjelu uloga, kod nas je naime zamišljeno sveučilište kao integrirano, što hoće reći da različite njegove sastavnice zapravo na najvišim razinama djeluju cjelovito, a pri tome ne umanjujući njihovu autonomiju ili neku drugu slobodu. S druge strane, treba se izrazito dobro pripremiti vezano uz različite vrste pravilnika i sličnih dokumenata koje su prema iskustvima koje mi sada imamo ključni za prolazak recimo domaćem ili međunarodne akreditacije, zadovoljenje želja nadležnog ministarstva i tome slično. Koliko država i crkva podupiru projekti, razvijali se sama ideja jer su i financije jedan bitan
temelj cijelog projekta? Pa mi smo na neki način zajednički projekt države i crkve, što znači da obje zainteresirane strane sa izvjesnom svotom sudjeluju u cjelokupnom pothvatu. Za sada nemamo problema sa financiranjem, odnosno pokušavamo na različite načine povećati obećane svote kako bismo imali i dodatan prostor za širenje na ostale, na ostala područja. Naime, kao što znate, mi sada imamo pokrenuta 3 fakulteta, stigla nam je dopusnica za još jedan, dakle za fakultet komunikologije, ali na tome ne mislimo naravno stati. Evo dva osobna pitanja, kako ste se vi snašli na Katoličkom sveučilištu, jeste li morali otići, kako je bila situacija sa radnim mjestima u Slavonskom Brodu, možda ih nije bilo pa ste bili prisiljeni s jedne strane otići u Zagreb? Pa moram priznati da sam se za sada dobro snašao, atmosfera je izvrsna, radi se o ljudima, relativno mlađim ljudima, tako da i to koji čine ekipu s kojom radim, tako da i to predstavlja važan čimbenik. Što se ovoga drugoga tiče, gledajte, ja sam 8 godina radio na podružnici Hrvatskog društva za povijest u Slavonskom Brodu i moram priznati da je to meni bilo lijepo vrijeme. Međutim, kao što vaši gosti u studiju nedvojbeno znaju, ti nesretni ugovori kojima su vezani znanstveni novaci jednostavno vam ne dopuštaju dugoročniju vrstu planiranja, što je, čini mi se, ovom poslu relativno bitno, pogotovo ako gledate s obzirom na aspekt rješavanja stambenog pitanja i slično. S druge strane, ono što mi privuklo cijelom pothvatu Hrvatskog katoličkog sveučilišta je njegov sam početak. Naime, treba znati da danas u svijetu ima otprilike oko 1000 različitih katoličkih sveučilišta, tako da to nije nikakav kuriozum ili nešto što bi trebalo čuditi. Tako da kad sve ove elemente koje zbrojite, stavite na istu hrpu, razlozi su vam jasni. I za kraj, bili se vratili na potencijalno sveučilište Brod? Pa moram priznati da o toj ideji za sada nisam razmišljao, ali ako bi uvjeti bili zadovoljavajući, zašto ne jednog dana? Evo, hvala na javljanju i sretno pri budućem poslu. Sretno, želim samo reći da želim sve najbolje i cjelokupnoj ekipi koja radi na ustroju Brodskog sveučilišta, od srca sretno. Hvala. Hvala lijepo, živjeli, viđenja. Evo, gospodine Bačić, nešto ste htjeli? Ne, htio sam reći da je to baš dobar primjer kako sveučilište nastaje i onda se organski razvija. Znači, Katoličko sveučilište nastalo sa jednim smjerom, upisalo je 30 studenata prve godine. Dakle, ne moramo ići u megalomanske 10.000 novih studenata, 6 fakulteta. Mislim da je dekan Strojarskog fakulteta rekao da prve godine za osnivanje sveučilišta treba 20 milijuna kuna. Ne znam odakle izvuko tu cifru uopće. Dakle, 30 upisanih studenata na jednom smjeru. Druge godine su upisali novu godinu tih 30, mislim da je bila povijest, ne znam sad. Osnovana je sociologija, pa psihologija. Dakle, oni sad imaju negdje 200-tinjak studenata i 40 profesora, ja mislim, otprilike. A sveučilište su. Imaju manje studenata i profesora nego recimo Strojarski fakultet u Slavonskom Brodu. I za 10 godina, 20 godina sveučilište u Slavonskom Brodu će izrasti u respektabilnu ustanovu. Ali pustimo ga da se začne, da počne što prije, a to je danas. Gospodine Lalić, pokrenuli smo jednu zanimljivu temu, infrastruktura. Prvo ću vam spomenuti kako je u Zagrebu, kako izgleda sveučilište u Zagrebu, onda će naravno doći pod pitanja. U Zagrebu nije idealna. Sigurno da nije idealna, ali s vremenom se obnavlja, potrebna su jako velika sredstva. Još iz bivše Jugoslavije se neke vuku, neke zgrade koje danas predstavljaju nešto novo tamo. Puno se toga sagradilo za prošlu univerzijadu, a sada nam u Zagreb 2016. ponovo dolazi, ne znam koliko to gledatelji Brodske televizije znaju, ponovo u Zagreb i sada dolazi do velike rekonstrukcije studentskih domova, neke dvorane se ponovo obnavljaju, znači ponovo je taj neki proces, znači ono staro pretvaramo u novo, čak se i neki novi tereni grade i sigurno će to doprinijeti da ta infrastruktura postane bolja. Ono što se tiče studenta je što je studentima sigurno najbitnije, smješta i hrana. Znači studentski domovi u Zagrebu neki će reći da nisu dobri, da su loši, ja ću reći upravo suprotno, su oni idealni. Za naše studente, budu li ti domovi bolji, oni će biti skuplji. Mi u Zagrebu imamo nove paviljone koji su sagrađeni prije nekoliko godina i u njima je po studentu, ja mislim da je 800 kuna mjesečno stanarina, nazovimo to tako.
toliko, za skoro za istu cijenu se može naći stan. Dok je u onim starim paviljonima oko 200-300 kuna stanarina. Tako da ti stari paviljoni i stare sobe sigurno nisu toliko loše i tolika nije razlika u njima i sigurno si više studenta može priuštiti te stare sobe. U Zagrebu, što se tiče prehrane i menzi, prošle godine je bila velika buka o povećanju cijena koje se događalo. Međutim, s povećanjem cijena došlo je i do povećanja kvalitete hrane u menzama. Ponajviše zbog studentskog pritiska kroz medije i kroz prijetnju prosvjedima. Tako da sada ja bih rekao da je i prehrana i smještaj na zadovoljavajućoj razini. Ukoliko dođe do osnivanja sveučilišta u Slavonskom Brodu, s vremenom sigurno treba poraditi na toj infrastrukturi. Koliko ja znam, smještajni kapaciteti u Slavonskom Brodu su jako loši. Također, što se tiče prehrane, ona sigurno ne zadovoljava standarde jednog sveučilišta. Osobito ne ako imamo tendenciju da to bude moderno sveučilište i koje će privlačiti studente i van naše lokalne sredine. Imam tu zapisanu i treću stavku, zabavni sadržaj. Njih evo imamo u Slavonskom Brodu, što je... Pa imamo sigurno zabavnih sadržaja, ali ja bi pod te zabavne sadržaje ne bi samo izlaske i noćni život. Zabavni sadržaji su sigurno, ja bih rekao da to je kultura. Jedna i druge aktivnosti koje studenti imaju. Zagreb je prepun takvih aktivnosti. Ja ću evo početi od naše udruge. Mi sami imamo 10 jako velikih projekata godišnje. A evo, ne znam, to sigurno se isto ne zna, u Zagrebu je preko 25 zavičajnih studentskih udruga i svaka ima jednaki broj projekata. Tu su još i deseci, čak bih rekao stotine stručnih studentskih udruga i svaka od njih ima svoje aktivnosti. Recimo da je to isto zabavni jedan sadržaj. Organiziraju se turniri u nogometu, u kartanju, u bilo kojem drugom sportu. Rade se predstave, glumi se, organizira se, pjeva se, znači imamo studentske zborove. Tako da to je jedan novi grad, novi život, recimo. Tako da sigurno da bi Brod da dobije sveučilište, sigurno bi se i takav sadržaj povećao u Slavonskom Brodu, ali kažem, treba tu biti ispunjene sve pretpostavke od smještaja, prehrane i tako dalje. Sigurno se to neće dogoditi preko noći, ali to ne treba ni očekivati. Mislim da Hrvatsko katoličko sveučilište koje smo prije spomenuli i sa kojeg smo imali telefonsko javljanje je jedan jako dobar primjer, ali oni su kretali od nule. Ovdje se ne mora kretati od nule. Mi imamo veleučilište u Slavonskom Brodu koje, koliko ja znam, sasvim dobro funkcionira. Ima tu jako puno mjesta za napredak, ali sigurno da će s vremenom, kako je tu je kolega koji studira već nekoliko godina i kaže da iz godine u godinu sve bolje. Tako da bi možda trebalo krenuti od nekud, osnovati to sveučilište, a za 10 godina ćemo pričati da li je to bilo dobro ili ne. Sigurno će donijeti neke pozitivne promjene u gradu. Biste li vi kao udruga poticali studiranje u Brodu ili vam to bio svojevrsni sukob interesa? Ma da, pa će, naravno da bi poticali studiranje u Slavonskom Brodu, pa u bilo kojem, pa mi potičemo studiranje i u Osijeku. Evo, ja ne znam, isto ne zna naša publika tu da Slavonska udruga studenata je osnovana u Zagrebu, već ima podružnica u Rijeci i osniva se podružnica u Osijeku jako brzo. Tako da sigurno je širenje udruge jednog jedinstva, jednog zajedništva. Svi smo mi studenti, svi ćemo možda sutra raditi zajedno na nekim zajedničkim projektima, a u ostalom suradnja sa drugim gradovima, sa drugim sveučilištima je samo nešto pozitivno. Da ćemo poticati studiranje u Slavonskom Brodu je jasno iz toga što mi potičemo vraćanje u Slavonski Brod ili bilo koje drugo mjesto iz kojeg ljudi dolaze. Jednostavno, tu je profesor spomenuo da se tu svakakve igre iza događaju, iza ove odluke, hoće li se učilište doći ili ne, hoće li se osnovati ili ne. Mislim da je to trgovanje znanjem. Kažu, znanje je najskuplja roba, jel? Ali ovo nije trgovanje znanjem, nego je to trgovanje budućnosti. Jel? I ovoga grada i sve. Vidite li vi kao interesna skupina u Zagrebu, recimo, nećemo stalno Brod, situacije gdje tuđi interes dolazi iznad općeg dobra? Jasno da vidimo, kažu, ta nepravda je na svakom koraku. Sada spominjati konkretne primjere, mislim da nema potrebe. Svatko tko ima više od 18 godina zna da je nepravda na svakom koraku, da se politika upliče u sve. Samo jako žalosti kada se upliče u nešto što se tiče i naše djece i generacija koje dolaze, a osobito što se tiče grada u kojem živimo i s kojim dišemo i kojeg volimo. Jel? I mislim da se to je jedna trgovanje budućnošću, a time ne smijemo trgovati. Evo, gospodin Legović, iz prve ruke, smještani kapaciteti za studente u Slavonskom Brodu. Bi li bilo, ne samo sada možda i već postoje problemi, no bili se još veći problemi
formulirali kada bi došlo, ne znam, jedan veći priljev studenata? Ja sam dobio informaciju da smještajnih kapaciteta ima, ali oni opet nisu objavljeni nigdje i nisu dostupni javnosti. Tako da, kao meni osobno koji sam dolazio iz neke vanjske sredine, ja sam jako teško došao do neke konkretne informacije tko iznajmljuje stan i gdje. I ja mislim da ako bi se došlo do priljeva nekih novih studenata, možda bi se i to jedno tržište otvorilo, a možda bi se i gradilo daljnji neki kapaciteti za potrebe studenata. Primjer je jedan projekt hostela koji bi bio izgrađen kada bi došlo do realizacije sveučilišta. A što se tiče studentskih domova? Studentski dom ja nisam posjetio u Slavonskom Brodu, ali čuo sam da nije baš u nekim najboljim uvjetima i da nema najbolje kapacitete. A sigurno da bi se i tu trebalo nešto doraditi ili kompletno novo napraviti. Hrana, mislim da je to isto jedan dio, bitan dio. Da, hrana, ja sam evo dva puta bio u menzi ovoj Brodskoj i što se meni tiče ja nisam osobno zadovoljan, ja imam i neke posebne potrebe u prehrani, a to nažalost mogu jedino kod kuće realizirati. Da, pa evo možemo baš po vašem iz prve ruke svjedočanstvu reći da ne postoji nekakav, ajmo reći, krovni, čak bi mogao reći portal koji bi na jednoj stranici stavljao sve ponude stanova, pa isto tako i ponude fakulteta, smjerova. Dakle, fali jednostavno marketing i bolji PR čak. Da, ali ljudi ne vide mogućnosti ovdje. Evo na mom primjeru, ja ću tokom svojih 5 godina studiranja ostaviti 100.000 kuna u Slavonskom Brodu samo za potrebe stanovanja. Znači, tu ne ulaze ni režije, ni hrana. A sada uzmite na 10 studenata, to je 1.000.000 kuna. I tu ide prihod i ljudima koji su to iznajmili, ide i gradu Slavonskom Brodu, a na kraju ide i državi. Tako da ja mislim da bi svima bilo u interesu da privuku što više studenata u ovaj grad. Evo, gospodin Bašić je nešto htio replicirati. Mislim da je on čak bio u igri za ravnatelja studentskog doma, pa može to. Da, studentski dom bi trebao biti jedna od sastavnica ovog novog sveučilišta. Studentski dom u Slavonskom Brodu je posebna priča, neću sad širiti o tome, ali uglavnom studentski dom ima potencijal. Prva stvar, on ima profesionalnu kuhinju koja iz nekih razloga nije otvorena. Ona bi se mogla otvoriti i prehranjivati više stotina studenata dnevno, ne kao sadašnji restorani koji to rade. Druga stvar, to bi bilo onda standardizirani kvalitet kao u Zagrebu, Rijeci, Splitu i tako dalje, a ne privatna inicijativa. Treća stvar, taj studentski dom ima negdje oko 9000 kvadratnih metara zemljišta na primarnoj lokaciji, dakle na ovom novom kružnom toku u centru grada, gdje bi se moglo graditi nove dakle, zgrade studentskog doma ili mijenjati to zemljište u zamjenu za puno veća zemljišta negdje dalje gdje bi se gradio kampus, ali mislim da ste rekli da ćemo o tome nešto kasnije pričati. Možemo čak sada osvrnuti na kampus, ali evo, dovršite. Samo o ovoj svoti bih nešto rekao. Dakle, 5000 brodskih studenata ostavi 10 milijuna eura godišnje. Dakle, brodske mame i tate koji rade u Đuri Đakoviću za 2-3 tisuće kuna ili uopće ne rade ili umirovljenice i tako dalje, ostavljaju 10 milijuna eura u Zagrebu. I onda meni neko kaže gdje će se zaposliti svi ljudi koji završe fakultet u Slavonskom Brodu. Pa Zagrepčane ne zanima gdje će se zaposliti Brođani koji odu u Zagreb, tamo odstudiraju, ostave njima 10 milijuna eura godišnje i vrate se nazad u Slavonski Brod bez posla. Dakle, na nama je da gradi moj grad u cjelini, a jedna od bitnih sastavnica je to sveučilište. Što se kampusa tiče, postoje ove dvije ideje, jedna je za Hebrang. Da, čak i oko toga kruže evo, teorije zavire, dakle nema ni tu nekakve transparentnosti. Jedni pričaju o poljoprivrednoj školi, drugi vuku na Hebrang, treći vuku rektorat na Korzo, četvrti negdje drugdje, dakle čak i u tim pričama su igre i igrice. Dakle, imaju dvije te velike pozicije za kampus. Ja ne znam dokle se stiglo u planiranju, nisam uključen u gradsku vlast sa planiranjem samoga kampusa, ali on bi u svakom slučaju trebao u nekakvoj budućnosti biti izgrađen. Ono što je bitno, da ga gradi država. Dakle, grad Brod neće platiti ništa. Kao što država gradi kampus u Splitu, mislim da je dala skoro 500 milijuna kuna za nove domove i knjižnicu, novu sveučilišnu i ostalo. U Rijeci je dala 380, ako se ne varam. Dakle, daće 200 milijuna kuna i Slavonskom Brodu. I to je ono kad meni kažu ljudi zašto u Dubrovniku imamo sveučilište, oni su, kaže, bogatiji grad od nas. Pa baš zato Slavonski Brod je prije zaslužio razvojnu pomoć od središnje države nego jedan Dubrovnik.
Gospodin Lajović. Htio bih se nadovezati samo na to, eto, otvaranje sveučilišta i kažete gdje će ti studenti raditi. Treba uzeti u obzir da i samo otvaranje sveučilišta otvorit će nova radna mjesta. I samo širenje sveučilišta bit će potreba za novim profesorima, za novim održavateljima, čistačicama. Znači, treba i to uzeti u obzir da se tako i razvija potencijal neki. Plus multiplikativni efekti. Vi uzmite, Osijek ima 90.000 stanovnika, od čega 22.000 studenata. I ako oduzmete studente, Osijek je manji od Slavonskog Broda. 22.000 studenata. Vi tamo kad odete, u kafićima rade Brođani, gosti su Brođani, pekare rade, izdavačka mjesta rade, kazalište koje sad nemamo. Kad budemo imali 5.000 studenata, jednostavno se neće moći preći preko toga da ne dobijemo kazalište. I druge stvari. Evo, kad smo načeli temu kampusa, s nama je večeras i gospođa Kristina Bobovečki, inače studentica sveučilišta u Rijeci, bivša kolegica sa Brod portala. Dobro večer. Dobro večer. Evo, za početak, zašto studij u Rijeci, a ne u Slavonskom Brodu? Pa, znači, zato što Rijeka kao grad sam po sebi nudi brojnije sadržaje za jednog studenta. U Brodu jednostavno, ne znam, kao prvo, ni nema recimo fakt koji sam ja htjela upisati, znači filozofski. U Rijeci ima niz brojnih fakseva, znači, a i ono, jer je sad izgrađen kampus i to, sada su svi ti odsjeci i različiti smjerovi povezani i tako se i studenti međusobno povezuju, a to je ujedno i odlika i ostalih velikih europskih sveučilišta, pa po uzoru prema tome tako je i Rijeka sagradila svoj. Evo, odlike kampusa, znači vjerojatno gledatelji ne znaju možda ni što označava taj sam termin. Pa znači, osigurava znači društveni život, prvenstveno studenti se mogu družiti i svi se nalaze na jednom mjestu, znači u isto vrijeme. Također, moguća su upravo i ta radna mjesta, studenti tamo se mogu isto zaposliti, raditi preko studentskog tipa u kantini, ne znam, sada se gradi dom recimo u Rijeci. Bit će novih negdje, mislim, oko 700 i nešto ležajeva za studente. Isto tako onda će i studenti moći i raditi u domu, recimo na održavanju, čistoće i tako. A i za druge ljude se isto otvaraju radna mjesta. Baš ovo što su ranije spomenuli, znači mogu se zaposliti čistačice, ljudi koji rade u kantini, u knjižnicama i tako. Evo, nekom paralelom svemiru biste li ostali u Slavonskom Brodu ovisno okolnostima i da je taj vaš željeni fakultet bio ovdje? Pa mislim da ne bih sigurno, zato što Rijeka više osigurava definitivno za nekog studenta, znači mladoga, jer osim što se studira, paralelno se može i raditi, pogotovo je lako onda doći do sezonskih poslova, što je jako bitno za mladog čovjeka. Dok je znači na studiju da si zaradi neki određeni džeparac. Evo, hvala vam na javljanju. Hvala vama, pozdrav. Pozdrav. Gospodine Lalića, vas spomenuli smo baš sada jednu isto zanimljivu temu. Cijena studiranja, mjesečni troškovi u Zagrebu, to ste već načeli ranije. No zanima me baš i ti dodatna mogućnost zarade za studente koja je možda u Slavonskom Brodu nešto i opskurnija. Vjerovatno što je veći grad je veća i mogućnost. Pa recimo konkretno za Zagreb, do prije 2-3 godine svi studenti koji su htjeli raditi su mogli raditi. Znači nije apsolutno bilo, znači u jednom danu se našao posao, dolaskom recesije tamo poslije 2011. 2012. i to je malo stalo, ali i dalje sam tvrdnje i odgovorno to tvrdim da svaki student koji želi raditi u Zagrebu može raditi. Znači tamo s time nema problema, jasno nije to plaćeno kao pravi posao, ali buče su troškovi života ondje jako veliki, osobito za nekoga tko dolazi iz ove sredine gdje su plaće dosta manje u odnosu na one zagrebačke. To je sasvim pristojan džeparac koji se zaradi i koji se kasnije ponovno se dakle troši u proračun grada Zagreba i daje se tamo firmama, tamo trgovinama, tamo noćnim klubovima, tamo kazalištima, tamo kinima. Znači taj novac opet troši tamo i ne nosi se nazad u Slavonski Brod. Znači mi u Slavonski Brod eventualno ako se vratimo, odnosno u sva mjesta u koja se vratimo, donesemo znanje. E sad, ako s tim znanjem ne možemo ništa, nismo ništa napravili. Jel? Spomenuli smo taj nekakav nepostojeći medij, no isto tako, zašto ne osnovati udrugu studenata iz čitave Hrvatske u Slavonskom Brodu ukoliko isto ne postoji, nažalost nisam upoznan sa informacijom. Pa me zanima da li vaša udruga pomaže u prilagodbi studenata na novu sredinu?
Jasno da pokaže, da pomaže prilagodbe novu sredinu. Odgovorit ću na to pitanje, samo vraću se ovaj neki središnji informativni, kao nazovimo to kako ste vi nazvali, portal koji bi obavještavao, informirao studente šta ima, gdje ima i kada ima. Nije to samo stvar da to negdje piše. Makar info put. Pa, da, ali stvar je u tome da treba dobra i studentska organizacija u tim slučajevima koja zajedno radi sa sveučilištem. U Zagrebu je to studentski zbor sveučilišta u Zagrebu, koji idealno funkcionira u informiranju studenata i u borbi za njihova prava. Uvijek tu ima neki previranja i uvijek ima tu, ali znači tamo su demokratski izbori gdje skoro svi, znači, studenti izlaze na te izbore, biraju svoje predstavnike i onda oni kroz medije, kroz sve ostalo, znači, informiraju ostale, a na neki način pritišću fakultete da oni informacije pravovremeno objavljuju. Ja ću jedan konkretan primjer reći, jer sam imao iskustvo da budem član studentskog zbora Pravnog fakulteta u Zagrebu. Kod nas su profesori znali jednostavno ne dođu na ugovorene, znači, sastanke sa studentima. Bez ikakvog objašnjenja. Studenti dođu, čekaju 2 sata pred zatvorenim vratima, kucaju, nitko ne otvara. Rekli bi da je to banalan problem, ali ako student gubi tjedno 2-3 sata da ne može na konzultacije doći, a profesoru je to zakonska obaveza, onda on, znači, ne ispunjava profesor svoju obavezu. Mi kao studentski zbor u tom trenutku smo jednostavno na vijeću pritisnuli profesore da oni jednostavno moraju 2 dana ranije, osim u slučaju naravno neke bolesti, da oni moraju objaviti informacije da neće biti nazočni na konzultaciji. I to se jako jednostavno postiglo. Znači, to su ti neki mali primjerci i recimo to je jedan napredak bio u informiranju studenta. Isto tako, sigurno da Brod sada nema jaku studentsku organizaciju i da kad bi postao sveučilište, da bi sigurno bila malo jača, jednostavno dovoljno nekoliko aktivnih studenata da nešto tako organiziraju. Da, vi ste baš radili u tom studentskom zboru sveučilišta, sveučilišta Zagreb, možda možete nekakve primjere dati? Da, pa ne bih rekao da sam radio, sam volontirao, isto sam tamo, znači, evo jedan primjerak je isto to dobar, znači jedino studentski zbor u Zagrebu, u svih država, u okolici većih sveučilišta ne plaća studente koji tamo rade, svi to volontiraju. Pa puno je primjera na koji način se, evo, spomenuo sam onu menzu, je li. Sada u Zagrebu imamo svojevrsne studentske inspekcije koje odlaze u menze i kontroliraju tu hranu. To do prije 2 godine nije bilo. Samim time ta studentska inspekcija može otići u neku menzu, banuti kao neka stvarna ili sanitarna inspekcija, uočiti neke nepravilnosti i odmah to prijaviti. Ne samo nadležnima, nego to može i razglasiti na sva zvona. Znači, oni to imaju pravo i na taj način mi smo prisilili i one tete u menzi, malo je možda ružan izraz, prisilili da više ne iznose hranu iz menzi, da više ne nose onaj paketić soka koji nije njihov, koji je neko platio. I tu se jedna uvela kontrola, jedan strogi režim koji sada svi poštuju, a sve je došlo od toga da je sada studentski standard tamo viši. Jel? Gospodine Legović, studentski standard u Slavonskom Brodu. Došli ste, niste ništa znali, jeste se imali kome obratiti jučer, danas, pa može sutra? Pa jedino je to možda profesorima ili, ne znam, studentskoj referadi, ali ništa konkretno zapravo. Nema ni jednog studentskog centra ili recimo neke ovlaštene osobe koja bi imala informacije koje bi bile potrebne jednom studentu. A možda bi se to moglo i promijeniti sad, mislim, u digitalnom smo društvu, to se sve objavljuje na portalima. Zato studentski, ne znam, zbor sveučilišta Brod, kada bi bili to bila jedna dobra osnova? Po meni bi, ali potrebno bi onda bilo da se svi više oko toga aktiviraju. Jer mi smo imali predstavnika našeg studenata na prve 3 godine. Ja ni ne znam tko je to bio, niti šta je on radio, niti da li su bile ikakve inicijative, to je više bilo ime na papiru. A moje mišljenje je da bi se moglo dosta toga napraviti, ali veliki je problem ujediniti sve studente. Pa bi možda neko trebao inicirati tako nešto i zapravo pokrenuti svih da se uključe i da sebi naprave bolje sutra. Da, u ovom slučaju je posebno problematično ti studenti koji dolaze izvan Slavonskog Broda ne upoznati sa ovom sredinom. Da, zapravo i te lokacije i sve meni bilo nepoznato, a sada, mislim, imali su ljudi neki te informacije, ali ja nisam poznavao te ljude tada. Da, samo veleučilište je čak bilo jedno vrijeme u dosta tim povojima, pa nije bilo previše niti mogućnosti saznati od nekog iskusnije kolege nekakve značajnije informacije. Gospodine Lalić, nešto ste htjeli replicirati? Da,
ja koliko sam upoznat, postoji svojevrsni studentski zbor veleučilišta u Slavonskom Brodu. Sad ne bih htio uvrijeti ljude jer ih ne znam ni koliko i šta su radili, ali ako tu neko tko studira ne zna za njih, onda oni znači da nisu ništa radili, ni loše. Da su radili loše, opet bi se znalo za njih. A s druge strane, kada bi se osnovalo sveučilište, morao bi postojati studentski zbor. To je, ja mislim, čak i zakonska obaveza, jer mora postati jedan most između studenata i profesora i fakulteta i službe, jel, rektorata. Tako da to je upravo studentski zbor. Oko zajedništva studenata, mislim da tu ne treba puno pričati, osim reći, znači, samo zajednički projekt i zajednički rad na nečemu zbližava studente. Studenti u pravilu nisu skloni politici i ne dijele se, mada koliko god to mediji danas potencirali na lijeve, desne, ovakve, onakve, crvene, plave, sigurno se ne dijele. Znači, postoji to zajedništvo, samo ih treba oko neke prave stvari okupiti. A prava stvar su aktivnosti na kojima oni zajedno rade za dobrobit svih. Evo, recimo, na tome radi i naša udruga i druge udruge u gradu Zagrebu i upravo to stvara jedno studentsko jedinstvo. Koliko god neki govorili da toga nema, toga ima, jel? Gospodine Bašić, neki pričaju o današnjem velikom preokretu, neki o sasvim regularnom i normalnom kretanju stvari. Jednoglasna odluka Strojarskog fakulteta, što se događa, što je tomu povod i kakav je taj sam zahtjev. Inače, ne čitam komentare na brodskim portalima, no danas je jedan od Nikova na jednom od portala, sad se ne mogu nažalost sjetiti kojem, je iznio 4 mogućnosti. Kažem, možda su teoretičarsko zavjerski, ali prilično piju ovako vodu. Strojarski fakultet je uvijek bio za osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu. Zato sam ja bio... Spomenuli smo i gospodina Majdančića. Pa. Tako je, od početka zapravo. Oni su bili inicijatori te ideje, kažem, još 80. godina. Zato ja, pomalo me iznenadilo mene, vjerojatno i sve, takav otpor koji se javio sad. Otpor se zapravo sveo na to da Strojarski fakultet gubi svoj subjektivitet, dakle oni gube pravnu osobnost, a pravna osobnost prije svega u ovim krajevima znači žiro račun. Dakle, gubi se kontrola nad žiro računom Strojarskog fakulteta. Pri čemu je to legitimno ako se uzme u obzir da oni imaju nekakve projekte koje uspijevaju dobiti od Europske unije i slično, i tu se velika sredstva dobivaju, i onda ne žele ta sredstva dijeliti s nikim. Međutim, niko neće njihov projekt, novac dobiven za njihov znanstveni projekt, uzeti i platiti čistačicu na Učiteljskom fakultetu. Dakle, oni se toga boje. Ako je samo to strah, onda nemaju se čega bojati, jer nijedan fakultet ne djeluje na način spojenih posuda da pokriva jedan fakultet gubitke drugog fakulteta unutar sveučilišta. Ja se nadam da je ova odluka iskrena. Nemojte zaboraviti da senat sveučilišta u Osijeku mora dati dozvolu da Strojarski fakultet izađe iz sastava sveučilišta u Osijeku i nadam se da ovo nije nekakva igra gdje će se u glasanju, tamo preglasavanju, odbiti ta inicijativa. Da, dvotrećinska većina nije baš, ne čini se baš nešto ni premalo. Ali u tim strukturama obično što kaže rektor i rektorat, onda se to i provede. Dakle, rektor je rekao da je za osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu, jer sam rekao zbog čega, oni su tu svoju potporu konačno nakon 30 godina protivljenja dobro naplatili. I ja želim punu sreću sveučilištu u Osijeku. Ja želim da imamo desetak jakih sveučilišta. Cijelo vrijeme govorimo hoće li Brođani ići u Rijeku ili Riječani ili Istrani, jel, dolaziti u Slavonski Brod. Zašto u Slavonski Brod ne bi dolazili studenti iz cijele Europe? Opet ponavljam, mi smo danas jedan prostor bez granica. U Hrvatskoj može svaki Europljanin studirati kao hrvatski državljanin. Dakle, nema školarina, može studirati pod jednakim uvjetima, se javiti za domove, menze i sve ostalo. Isto tako, mala sveučilišta u Europi su pretežna sveučilišta. Evo, ja bih rekao jedan statistički podatak, slučajno sam danas naišao na njega. U Europi ima 440 gradova većih od 100.000 stanovnika, dakle 500 gradova većih od Slavonskog Broda, a ima 3.300 sveučilišta. Dakle, 90% svih sveučilišta se nalazi u gradovima koji su veličine Slavonskog Broda i manje. Olomouc u Češkoj, o tome sam pisao jednom, 90.000 stanovnika, 40.000 studenata. Pa na kraju Oxford i Cambridge imaju više studenata nego stanovnika. Dakle, cijeli gradovi, naravno sa jednom tradicijom 600 godina, to su mali gradovi u kojima se nalaze poznata sveučilišta. Ja se nadam da će za 20-30 godina, dakle ovo ne govorimo o nama danas, Slavonski Brod biti jedno takvo sveučilište. Čuli smo ih u reportaži, vi ste sada rekli, Strojarski fakultet je oduvijek bio za. Tko je onda stvorio, mislim, ne možemo sada kao Nojevi gura glavu u pjesak, tko je stvorio tu famu da je Strojarski fakultet protiv
Sveučilište u Brodu. Neko je to morao inicirati, neko se dobro potrudio da takva vijest prozuje i po medijima. Opet kažem, iz raznih političkih razloga neki guraju inicijativu sveučilišta, neki se protive. Ali ja ću reći da su oni to sami rekli na ovome sastanku. To što je sastanak sniman, a da im nije rečeno da će biti sniman, po meni još bolje. Kao povjesničar, ja volim primarne izvore. Dakle, da se točno vidi što je neko govorio i što je htio reći u određenom trenutku. I taj zapisnik ostaje za povijest. Mi ćemo vidjeti kako će se u sljedećih 5 godina ponašati ovo vodstvo koje je tako brutalno napalo, recimo, učiteljski fakultet. Ja moram sad spomenuti jedan, znači, dislocirani studij učiteljskog fakulteta iz Osijeka, kao u Slavonskom Brodu. To je jedan mali studij, oni imaju 15 profesora i ne znam, mislim 150-200 studenata. Međutim, oni rade međunarodne projekte u sklopu europskog programa Horizont 2020. To su programi sa sveučilištem u Malagi, u, mislim, Edinburgu, u Istanbulu. Dakle, mala sredina u kojoj je svakako studentu lakše doći do profesora. Tu nema ovoga što se događa na Pravnom fakultetu u Zagrebu, gdje vi morate čekati profesora 3 dana, jer ima 5000 studenata. Dakle, mali fakulteti, mala sveučilišta su budućnost europskog visokog školstva. Samo protivljanje ideje sveučilišta nije od jučer. Sjećam se da je na jednoj vašoj kolumni možda prije 4-5 godina čak bilo tu dosta komentara. Jedan od njih su spomenuli da je Brod premala sredina, neki su govorili čak zaključiti iz komentara da je riječ o profesorima, da su u Brod došli jer su se nadali da neće osjetiti pritisak sveučilišta. Zašto? Zašto je to tako? Ne, ja ne bih to rekao. Uvijek je profesorima. Profesori su po definiciji valjda intelektualci, osim ako kažu da ne trebamo krećati u ovaj projekt, kao što sam čuo jednog sveučilišnog profesora da više puta kaže. Dakle, njima je svakako bolje raditi u malim sredinama, u gradovima koji su po mjeri čovjeka, gdje oni mogu razvijati te svoje znanstvene projekte na najbolji mogući način. Veća je konkurencija, samim tim i manja mogućnost da će neke dobre ideje doći do izražaja, recimo u Zagrebu gdje imate, mislim, 40, 50 i više tisuća studenata. 120 tisuća studenata imate u Zagrebu. Zamislite sad Zagreb bez studenata. Nego u Slavonskom Brodu u kojem sad imamo 2,5, a imat ćemo možda 5000 u nekakvoj srednjoj perspektivi od 10 godina. Znači, jedna lijepa perspektiva nam slijedi. Gospodin Bačić je spomenuo, gospodin Alalić, studiranje vani, ne samo vani, nego dolazak stranih studenata u Hrvatsku putem, čak čini mi se, Erasmus projekta. No, prvo ćemo spomenuti tu nekakvu famu o odlasku hrvatskih studenta van, da tamo ih očekuje med i mlijeko, dok pak s druge strane, kažem, nažalost, naše školstvo je jedna druga sasvim priča. No, ipak postoji jedan potencijal da strani studenti dolaze ne samo u Hrvatsku, nego evo, možda i u Slavonski Brod. Pa strani studenti dolaze u Hrvatsku, znači Zagrebačko sveučilište kroz Erasmus, ali ima, to je najpoznatiji program mobilnosti studenata, nije sigurno jedini. Zagrebačko sveučilište ima sa preko 30 ili 40 drugih sveučilišta po cijelome svijetu sklopljene sporazume o suradnji. Tamo studente ne čeka med i mlijeko, tamo ih čeka samo bolja infrastruktura. Što se tiče kvalitete znanja koje će oni tamo dobiti, rekao bih da je tu Zagrebačko sveučilište vjerojatno pri vrhu. Ono što je problematično, ja recimo sam osobno apsolutno protiv takve vrste mobilnosti studenata, iz iskustva svojih prijatelja koji su išli na takve razmjene, znam da oni tamo ništa ne nauče. Znači, zašto ništa ne nauče? Iz istog razloga zbog kojeg strani studenti koji dođu u Zagreb isto ništa ne nauče. Imaju jako loša predavanja, znači za stranog studenta mora biti osigurano predavanje na engleskom jeziku. Mi još nismo na tom stadiju razvoja da bi mi to imali na pravi način, jeli, razvijeno. Tako da ja znam da jako rijetki su oni smjerovi koji su u potpunosti se prilagodili tome i prilagodili nastavu tim stranim studentima. Drugi problem je što to nije velik broj studenata. Znači, vi morate organizirati predavanje na engleskom za 3 studenta. To nije isplativo. To je prva stvar. Druga stvar, ni profesoru se ne da veliku pažnju posvećivati ta 3 studenta, jer on vjerovatno neće biti plaćen za ta 3 studenta. Tako da se to sve jednostavno sve na jedan veliki provod. Ode se 6 mjeseci, ispiti se polože tako da se ne mora ništa znati i onda od tog imamo samo eto neko je otišao i vidio svijeta. Ja mislim da je to pogrešno, ali recimo da je to neki početak i vjerojatno ćemo mi za 20 godina imati taj cijeli sustav jako razvijen i da će ljudi jednostavno ići od sveučilišta do sveučilišta i polagati ispite sasvim normalno. Mislim da ova ovdje lokacija Slavonskog Broda je idealna za neku razmjenu, ali možda mi previše idemo na tu Europsku uniju, neće jedan Njemac, Švabu dolaziti ovdje studirati. Mi imamo tu Srbiju koja je isto govorno područje, ne trebamo se zavarati. Jedno
imamo Bosnu i Hercegovinu, isto govorno područje, imamo Sloveniju, imamo Makedoniju, imamo tu u okruženju države koji pričaju jezik koji mi pričamo i za koje ne trebaju nekakve posebne prilagodbe. Ja znam dosta studenata koji je otišao u Novi Sad studirati. I kažu da to je jedna prekrasna sredina, da to je jedan prelijep studentski grad. Zašto ne bi to bio i Slavonski Brod? Kad pričamo o Slavonskom Brodu kao maloj sredini, da bi ono imalo sveučilište. Ne treba uopće grad za sveučilište. Može biti jedna velika livada gdje će se izgraditi infrastruktura i to će biti sveučilište. Znači, svojevrsni kampus, jel? Znači, nama samo trebaju sadržaj koji će upotpuniti to. A da li je to velika ili mala sredina, pa ne treba jednom studentu baka na tržnici. To mu nije sadržaj. Ali jemu sadržaj da on ima trgovinu gdje može kupiti stvari. I ako se to sve u sklopu nekog kampusa ili grada jednoga ima, znači taj grad je pogodan za sveučilište. I to mislim da argument male sredine otpada u samome startu. Jel? Gospodin Miškulin je baš dao jedan takav primjer, kao što se spomenuli sveučilišta katoličkog u Zagrebu. Pa da, ja koliko imam dosta prijatelja koji su na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, koliko znam, jako lijepo ustrojeno, jel, znanje koje oni tamo dobivaju jednako koliko i na Zagrebačkom sveučilištu, oni imaju svojevrsnu autonomiju, koliko znam, oni nisu baš skroz sada, ne znam točno, ali oni surađuju jako sa Zagrebačkim sveučilištem, ali ja koliko znam, samo pozitivna iskustva i ako su oni uspjeli u jednom velikom gradu, unatoč već postojanju jakog sveučilišta, jer Zagrebačko sveučilište, bez obzira što mi ove neke rang ljestvice slušamo i gledamo po medijima, sigurno je pri vrhu u Europi, ne samo po stari, nego i po kvaliteti. Jel? Tako da, ako su oni uspjeli, ne vidim zašto ne bi u ovoj sredini isto tako nešto uspjeli. Također slušali smo i gospodina Miškulina, brodski profesori iz Zagreba, bili se iz Zagreba, Osijeka, bilo koje drugog sveučilišta, bili se možda vratili u Slavonski Brod? Pa evo, ja ću se poslužiti sa odgovorom od gospodina Miškulina. Ako bi postojali uvjeti, možda bi. Teško je to, jako teško procijeniti, ali staroga profesora koji je već stvorio obitelj u jednom gradu, jasno da njega ne privlači samo radno mjesto u drugi grad. Njegova migracija je vjerojatno završila, on tamo živi, tamo radi, ali zašto ne bi mi privukli mlade profesore koji su, recimo, evo, nek bude dečko iz Poreča koji je profesor, zašto ne bi došao predavati u Slavonski Brod? I ja mislim da ako bi on imao jednake uvjete, jednaku plaću, možda ne mora, nije samo uvjet novac, nego uvjeti, znači i on bi vjerojatno došao u Slavonski Brod i zašto ne bi bio profesor tu. Jel? Ako mogu ja samo nadovezati se na ovo, znači jeftinije je nama dovesti 20 profesora izvana nego što 5000 brodskih studenata studira vani. Dakle, za grad Brod je to 100 puta jeftinije. I druga stvar, nije stvar, hoćemo li mi vratiti ove profesore koji su već otišli, koji sad imaju 50-60 godina, redovni profesori i imaju svoje karijere, nego koliko ćemo mi mladih stručnjaka zadržati. Mi imamo sjajne studente i na strojarskom fakultetu, i na veleučilištu, i na učiteljskom fakultetu, koji će završiti fakultet i idu dalje. Ako ništa drugo, pošto nismo sveučilište, osim strojarskog fakulteta, mi teško možemo promovirati doktore znanosti. Dakle, morali smo tu imati potporu Osječkog sveučilišta, sad ćemo biti u mogućnosti to raditi sami. I ljudi koji ostvare taj vrhunac karijere u Slavonskom Brodu, puno će se teže odlučiti da odu zauvijek izvan Slavonskog Broda prije svega, ali izvan Hrvatske nego na drugi način. Gospodin Legović, hipotetsko pitanje, zašto bi jedan student iz recimo Poreča birao Brod ispred Zagreba ili Osijeka i kako ga navesti da on bira Slavonski Brod? Pa evo, moje područje zanimanja je ekonomija, pa možda najprije krenuto od toga ekonomskog stajališta. Jeftiniji troškovi studiranja, jeftiniji troškovi života, znači cjelokupan studij ispadne jeftiniji u Slavonskom Brodu nego u Zagrebu ili Splitu. A sada što se tiče sadržaja, što ste spominjali, istina je da fali sadržaja za jednog studenta. Do nedavno nije postojalo ni kino u Slavonskom Brodu. Ali eto, kino se napravilo, možda se napravi i kazalište, a sada treba još nekih dodatnih sadržaja koji će privući zapravo mlade ljude u Slavonski Brod. Evo, izdvojio sam kultura, sport, zabava. Ima li nešto što je bolje, lošije u tom tercetu? Pa, ne znam, ja evo, u 4 godine što sam ovdje, vidio sam Dan grada, evo sada prvi put. A šta, osim toga, nisam vidio nikakva posebna događanja po gradu, niti neke evente. Pa to baš me začudilo, pošto nije mali grad. Mislim, ima dovoljno stanovnika, ali jednostavno ništa se ne održava i sve propada. Pitanje je zašto. Pitanje je uvijek. Zašto? Pitanje za vas, ostajete li u Brodu nakon završetka svega ovoga?
Kako sada trenutno stvari stoje, ostajem do završetka studija. U slučaju kada bi se otvorilo sveučilište, zainteresiran sam za nastavak studija na postdiplomskom ili doktorskom studiju, možda i za zapošljavanje na tom potencijalnom sveučilištu, a ako stvari ostanu kakve su sada, to je upitno. Znači, može vas se zadržati zapravo sa strukturom sveučilišta Brod? Da, sa nekim konkretnim stvarima, recimo ponudom posla, ponudom obrazovanja dodatnog, ali trenutno nije neka bajna situacija. Gospodine Lavić, nešto htjeli replicirati, koliko se sjećam? Davno sam htio replicirati kada je profesor rekao da će opustiti tu korijenje. Pa naravno da će pustiti tu korijenje ako su tu proveli najbolje godine svoga života. Naće si društvo, naće si možda i stvoriti obitelj, jel, tako da sigurno. A ovi profesori koje bi mi dovezli, pa ne bi oni novac iznosili iz grada, nego bi ga isto tu potrošili. Tako da to je recimo na win-win situacija neka. Gospodine Bašić, studiranje van Broda nekada i sada, ukoliko vaše godine studiranja uzmemo sličnima nastanku sveučilišta Brod, koliko je zapravo porasla ponuda, potražnja, a i infrastruktura u Zagrebu? Sigurno je. Zapravo pitanje je li porasla. Sad ne znam ovih zadnjih par godina, ali znam da je ta infrastruktura studentska bila jako napravljena oko one univerzijade 87. i od onda se to do onih 90. godina nije puno mijenjalo. U mojem slučaju nije bilo jednostavno mogućnosti ostanka u Slavonskom Brodu za taj fakultet koji sam htio studirati. Ali mislim da bi sa otvaranjem novih smjerova puno slavonsko-brodske djece ne samo ostajalo koji su inače htjeli studirati, nego i onih koji su odustajali od fakulteta nastavljalo studirati. Koliko god to nama danas ovako zvuči malo retorično, samo uvijek će se lakše zaposliti čovjek koji ima neka specijalizirana viša znanja nego čovjek koji je završio samo recimo neku opću srednju školu. Govorim recimo o gimnazijama ili nekim ekonomskim školama, ne govorim baš o zanatima. Zanatima je danas možda lakše naći posao nego visoko obrazovani. Mislim da je budućnost Slavonskog Broda vezana uz dva, tri velika razvojna projekta. Ja sam govorio ono prije o tvrđavi. Tvrđava bi donijela veliki novac, ali ne bi donijela neki trajni temelj, a sveučilište bi donijelo sa vrlo malim novcem i to koji bi došao u potpunosti iz Zagreba, dakle u potpunosti iz središnje države u kojoj svi mi plaćamo porez. Svaki put kad platite kiflu u pekari, vi platite PDV u državni proračun, a državni proračun taj novac onda dijeli Zagrebačkom sveučilištu, Riječkom sveučilištu, Dubrovačkom sveučilištu, pa ja se nadam da će jedan dio novca se vratiti i Slavonsko-brodskom sveučilištu. Ključan element, profesorski kadar. Nisam htio tu govoriti, recimo, kaže koji smjerovi. Možda se tiče i same akademske obrazovanosti stanovništva, jer znam dosta Brođana u Zagrebu koje imaju ružne riječi prema Slavonskom Brodu, baš po tom nekakvom domeni primitivizma i sličnoga, možda bi sa višim obrazovanjem se promijenila i slika njih, možda bi se oni čak vratili mislim u Brod. Mislim da je to jedan ružan stereotip o Slavonskom Brodu. Nismo mi primitivna sredina, mi smo sredina koja ima ograničene trenutno mogućnosti djelovanja, ograničene razvojne mogućnosti i tu bi osnivanje sveučilišta dalo jedan doprinos i definitivno bi se to maklo. Primitivizam nije vezan samo uz neobrazovanje. Vi imate jako obrazovanih ljudi koji su jako primitivni i to su neki čak nažalost i pokazali. Mislim da će osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu ipak ovaj grad dići na jednu drugu razinu. Vi imate gradove u Europi, rekao sam, 400 i nešto gradova većih od 100.000 stanovnika. Samo oni koji su sveučilišni su gradovi kulture, gradovi koji nose nekakav civilizacijski doseg. Vi možete napraviti 100.000 novih stanova za ljude koji će samo tu spavati, kao što se dogodilo u Novom Zagrebu, jel, prije 50 godina. To nije kulturni cilj jednog grada, jednog gradskog središta. Obično kažu da je put u pakao popločen dobrim namjerama. Ja bih ovdje rekao put u raj za Slavonski Brod možda je popločen paklenim namjerama, ali ja mogu samo pozdraviti politiku i politiziranje koje je konačno stvorilo mogućnosti da se danas napravi sveučilište u Slavonskom Brodu, koje će za 10 godina ili za 100 godina, ja to ne mogu reći, donijeti plodove za ovaj grad. Gospodine Lalić, evo, samo smo kraju emisije. Pričali smo o dolasku novih studenata u Slavonski Brod, o ostanku ili dolasku onih koji nisu završili studij, no ono što je bitno, potencijalna relokacija već trenutnih studenata.
Bi li se tako nešto možda dogodilo? Pa sigurno da bi. Sada je situacija takva, ovaj bolonjski proces je razdijelio na preddiplomski i diplomski studij na većini fakulteta i dao te opcije. Pa znači nakon 3 godine, ljudi nakon što završe 3 godine često i mijenjaju i fakultet i smjerove pa i sve učilišta. Jel? I to je jako česti primjer da ljudi koji su studiraju u Puli ili u Dubrovniku ili na nekom drugom sveučilištu dolaze u Zagreb i jednako tako odlaze iz Zagreba na ta sveučilišta zato jer su procijenili da će im biti lakše, da će im biti jeftinije, isplativije ili su jednostavno tamo pronašli nekog, nazovimo to sponzora ili donatora koji će im platiti školovanje i kasnije ih zadržati u svojoj firmi. Tako da sigurno da bi se dogodila svojevrsna migracija. Također ima oni koji jako teško žive sada u Zagrebu sa svojim studiranjem i vrlo vjerojatno ako bi postojao smjer koji bi njih zanimao, ako bi postala suradnja između sveučilišta da bi došlo do određene migracije studenata. Gospodine Legović, povratak u Poreč, ne znam, vikendom, date li kakve dobre preporuke za studiranje u Slavonskom Brodu? Pa ja svima kada odem tamo nahvalim Slavonski Brod zapravo i cijeli moj studij ovdje. To mi je jedno od najboljih iskustava u životu do sad, a smatram da bi svako trebao probati takav odlazak iz svoje sredine, ali ne sad konkretno u Slavonskom Brodu, pošto ima mogućnosti ovdje studiranja, ali iz manjih ruralnih sredina, recimo u okolici Slavonskog Broda, da dolaze na njihovo buduće sveučilište i ovdje pokušaju ostvariti svoju karijeru i ostati ovdje. A što se tiče mora, mi svi znamo da većina Slavonije odlazi na more, ali možda ovo neki projekt koji će privući more u Slavoniju. Evo, ovo je možda i najbolji marketing o kojem smo do sada pričali. Gospodine Bašić, završno predviđanje, točan datum kada će biti osnovano sveučilište Brod? Pa sad očekujete da kažem prije parlamentarnih izbora. Ili prije sljedećih lokalnih izbora. Kad god bude, bitno je samo da bude što prije. Dakle, onaj datum kad se osnuje sveučilište u Slavonskom Brodu, to će biti veliki datum, stvarno veliki datum, povijesni datum u povijesti ovog grada, kao onda kad smo proglašeni gradom prije 250 godina. Grad koji ima sveučilište postaje težak grad. Dakle, on ima, mi kažemo, gravitacija. Kao u fizici, tako se ponašaju i u društvenim odnosima veliki gradovi. I mislim da će to označiti početak jednog puno boljeg razdoblja za Slavonski Brod. Rekao je profesor dr. Damir Matanović, koji je dekan ovoga fakulteta za odgojene znanosti, a pazite, on nije Brođanin, on je, mislim, iz Bošnjaka negdje kod Županje. Kaže, ne može nitko normalan biti protiv ovoga projekta. Kaže, nije bitna ni putovnica, ni domovnica. Osnivanje sveučilišta u Slavonskom Brodu je cilj koji mi postavljamo kako bismo dali jedan temelj za našu djecu i za razvoj ovog grada. Evo, mislim da je ovo dobra završnica, završna misao i završnica emisije. Nadam se da će ovaj puta zdrav razum i opći interes nadvladati ego i sitne nekakve sitne osobne interese. Sveučilište Brod nedvojbeno će jednog dana nastati. Nadam se što prije. Zahvaljujem se večerašnjim gostima na dolasku. Mislim da je tema bila sasvim solidno pokrivena i nadam se da će nekakav sljedeći puta biti u prisustvu i čitave hijerarhije vezane uz samo sveučilište Brod. Evo, za sljedeći utorak mogu povodom dana borbe protiv pušenja najaviti temu emisije pušenje za ili protiv. Hvala gostima i laku noć.